Dobar dan. Nastavljamo svoja druženja s geometrijskom optikom. Prošli puta opisivali smo potpuno odbijanje svjetlosti. Danas konstruiramo slike predmeta nastale lomom svjetlosti u leći. Krenimo. Leća je pažljivo oblikovani komad prozirnog materijala, stakla ili plastike. To je tijelo omeđeno dvama dioptrima, koji mogu biti oba sferna ili jedan sferni, a drugi ravan. Prema oblicima dioptra postoje dvije grupe leća. Jednu grupu leća čine one sa istaknutom ispupčenošću, a one svjetlost lome tako da se usporedni snop sažima u jednu točku, te ih nazivamo konvergentne leće. Drugu grupu leće čine one sa istaknutom udubljenosti prema sredini, a one svjetlost lome tako da se usporedni snop rasprši. To su divergentne leće. Pogledajmo leću naglašene ispupčenosti, odnosno konvergentnu leću. Leću dobijemo presjecanjem jednog dioptra polumjera zakrivljenosti R1 s drugim dioptrom polumjera zakrivljenosti R2. Dobili smo bikonveksnu leću. Pogledajmo leću koja nastaje presjecanjem sfernog dioptra polumjera zakrivljenosti R1 i ravnog dioptra. Prisjetimo se da ravni dioptar ima beskonačan polumjer zakrivljenosti. Dobili smo plankonveksnu leću. Pogledajmo kako nastaje konkavno-konveksna leća presjecanjem dva sferna dioptra polumjera zakrivljenosti R1 i R2. Konvergentne leće obilježavat ćemo simbolom. Svojstvo konvergentnih leća je da upadni paralelni snop svjetlosti sužavaju i nakon prolaska lećom sve se zrake sjeku u jednoj točki. Tu točku nazivamo slikovnim žarištem ili slikovnim fokusom leće, F crtano. Pogledajmo zajedno fokus koji potvrđuje našu tvrdnju. Svaka leća ima dva žarišta koji su simetrično raspoređeni s obzirom na središte leće. Ako na optičkoj osi odredimo točku F, simetričnu točki F crtano s obzirom na središte leće, te ako nju postavimo točkasti izvor svjetlosti, tada bi zrake iz tog izvora nakon loma na leći bile paralelne s optičkom osi. Točku F nazivamo predmetno žarište ili predmetni fokus. Pogledajmo zajedno fokus koji potvrđuje našu tvrdnju. Udaljenost žarišta od leće nazivamo kako. Prisjetimo se kako smo to definirali kod zrcala. Udaljenost žarišta od leće je žarišna daljina ili fokalna daljina, te ju obilježavamo sa F. Što je žarišna daljina manja, učinak leće je jači. Što to znači za konvergentnu leću? Znači da konvergentna leća onda jače sabire, odnosno sažima snop svjetlosti. Zbog toga uvodimo još jednu veličinu, a to je jakost leće ili konvergencija leće. Jakost leće jednaka je recipročnoj vrijednosti žarišne daljine. Obilježavamo je slovom J. Jedinica je metar na minus prvu. Ova jedinica nosi i poseban naziv, a to je dioptrija. Žarišna daljina, a onda jakost leće su zanimljive veličine. One u sebi sadrže i podatke o zakrivljenosti površina leće, ali i o materijalu od kojeg je napravljena leća. Ovisnost žarišne daljine, pa i jakosti leće o indeksima loma leće, indeksu loma sredstva u kojem se leća nalazi, te o polomjerima zakrivljenosti dioptara, dana je izrazom. U izrazu je NS indeks loma sredstva iz kojeg dolazi svjetlost, a NL je indeks loma materijala od kojeg je načinjena leća. Polumjeri zakrivljenosti odgovaraju prvoj plohi na koju pada svjetlost, R1, odnosno drugoj plohi,
R2 kroz koju izlazi svjetlost. Za predznake vrijedi, ako je središte zakrivljenosti prve plohe s desne strane tjemena, tada je polumjer zakrivljenosti veći od nula. Ako je središte zakrivljenosti druge plohe lijevo od tjemena, tada je polumjer zakrivljenosti manji od nula. Ako se leća, na primjer, nalazi u vakumu, tada je ns jednako 1, a umjesto nl pišemo n, pa prethodni izraz poprimi ovaj oblik. Karakteristične zrake konvergentne leće. Neka nam je zadan položaj predmetnog žarišta F. Konvergentne leće i položaj uspravnog predmeta Y. Nacrtajmo sliku predmeta koju daje leća. Slika krajnje točke predmeta konstruira se pomoću tri karakteristične zrake, slično kao i kod konkavnog zrcala. Zraka 1 upada od vrha predmeta paralelno s optičkom osi do leće, te se nakon prolaska kroz leću lomi i prolazi kroz slikovno žarište F crtano. Zraka 2. Zraka koja prolazi kroz predmetno žarište F upada na leću, te se lomi paralelno s optičkom osi. I zraka 3. Koja prolazi kroz optičko središte leće ne lomi se, odnosno prolazi kroz leću bez promjene smjera. Sve tri karakteristične zrake sjeku se u vrhu slike predmeta, Y crtano. Kakva je slika predmeta? Slika je stvarna i obrnuta. Gledajući konstrukciju slike predmeta izvedimo jednadžbu leće. Udaljenost žarišta od leće je žarišna daljina F. A je udaljenost predmeta od leće. B je udaljenost slike od leće. Veličina predmeta je Y, a veličina slike Y crtano. Izvedimo izraz koji povezuje veličine A, B i F. Iz sličnosti trokuta ABF i trokuta DCF slijedi ova jednakost. A iz sličnosti trokuta ECF crtano i trokuta F crtano NM slijedi ova jednakost. Kako su lijeve strane jednakosti jednake, možemo izjednačiti i desne. Nakon sređivanja izraza dobijemo AB jednako BF plus AF. Ako podijelimo cijelu ovu jednakost sa ABF, slijedi izraz koji predstavlja jednadžbu leće. Izveli smo jednadžbu leće. Važno je znati pravila za korištenje ove jednadžbe. Kod konvergentne leće žarišna daljina i udaljenost predmeta od leće pozitivnog su predznaka, ali udaljenost slike od leće može imati i predznak plus i predznak minus, ovisno o tome kakva je slika. Ako je slika realna, udaljenost slike od leće je pozitivna. A ako je slika virtualna, tada je udaljenost slike od leće negativna. Također, udaljenost slike je negativna kada se slika nalazi na strani gdje je predmet, a pozitivna kada se slika nalazi na suprotnoj strani od predmeta. Veličina predmeta i veličina slike se razlikuju. Omjer veličine slike i veličine predmeta nazivamo linearno povećanje, koje možemo zapisati i u ovom obliku. Linearno povećanje također može biti i pozitivno i negativno. Predznak minus rezultat je dogovora. Za uspravne slike linearno povećanje je pozitivno, a za obrnute slike linearno povećanje je negativno. Riješimo neke primjere u kojima se pojavljuju i drugi položaj predmeta u odnosu na žarište leće, kako bi provjerili naše tvrdnje. Primjer 1. Predmet je udaljen 100 cm od konvergentne leće, čija je žarišna daljina 25 cm. Odredite položaj slike predmeta računski i grafički. Objasnite prirodu slike. Zapišemo si zadane veličine, zadana je udaljenost predmeta od leće i zadana je žarišna daljina. Prvo konstruirajmo sliku predmeta. Nacrtamo leću, optičku os, te obilježimo žarišta koja su simetrična.
Prisjetimo se karakterističnih zraka. Dovoljne su nam samo dvije zrake. Usporedimo udaljenost predmeta od leće i žarišnu daljinu. Kako je udaljenost predmeta od leće veće od žarišne daljine, predmet stavimo udaljen od predmetnog žarišta. Konstruirajmo sliku. Zrake svjetlosti upadaju od vrha predmeta paralelno s optičkom osi, te se nakon prolaska kroz leću lome, te prolaze kroz slikovno žarište F crtano. Zrake svjetlosti koje prolaze kroz predmetno žarište F upadaju na leću, te se lome paralelno s optičkom osi. U sjecištu zraka nalazi se vrh slike predmeta. Kakva je slika? Slika je realna, obrnuta i umanjena. Riješimo sada primjer računski. Zapišimo jednadžbu leće, te uvrstimo poznate veličine. Računamo koliko iznosi udaljenost slike od leće. B jednako 33,33 cm. Odredimo i linearno povećanje. Uvrstimo poznate veličine. Računamo. M jednako je minus 0,33. Provjerimo karakteristike slike. Kako je B veći od 0, slika je realna. Nadalje, M je manji od 0, te slijedi da je slika obrnuta. Možemo zaključiti, ako je A veći od 2F, tada slijedi da je B veći od F, manji od 2F. A M je veći od minus 1, manji od 0. Pogledajmo zajedno pokus koji potvrđuje rješenje našeg primjera. Primjer 2. Predmet je udaljen 5 cm od konvergentne leće, čija je žarišna daljina 10 cm. Odredite položaj slike predmeta računski i grafički. Objasnite prirodu slike. Zapišimo zadane veličine. Ovo je primjer. Prvo ćemo riješiti računski. Zapišemo jednadžbu leće, te uvrstimo zadane veličine. Trebamo odrediti udaljenost slike predmeta od leće. B jednako je minus 10 cm. Odredimo i linearno povećanje. Uvrstimo poznate veličine, te računamo da ono iznosi 2. Kakva je slika? Kako je B manji od 0, slika je virtualna. Nadalje, M je veći od 0, te slijedi da je slika uspravna. Možemo zaključiti, slika je uvećana, virtualna i uspravna. Konstruiramo sliku predmeta, nacrtamo leću, optičku os te obilježimo žarišta koja su simetrična. Usporedimo udaljenost predmeta od leće i žarišnu daljinu. Kako je A manji od F, predmet stavimo između leće i predmetnog žarišta. Zrake svjetlosti koje upadaju od vrha predmeta nakon prolaska kroz leću razilaze se i ne mogu se sjeći. Ako sada produžimo lomljene zrake u suprotnom smjeru od njihova širenja, tada u sjecištu produžetaka nalazi se slika vrha predmeta, y crtano. Provjerimo karakteristike slike. Slika je uvećana, virtualna i uspravna. Možemo zaključiti, ako je A manji od F, tada slijedi da je B manji od 0 i M veći od 1. Primjer 3. Konvergentna leća ima žarišnu daljinu 40 cm. Pred lećom na udaljenosti od 40 cm nalazi se predmet visok 2 cm. Odredite računski i grafički veličinu i položaj slike predmeta. Zapišemo zadane veličine. Prvo ćemo konstruirati sliku predmeta. Nacrtamo leću, optičku os te obilježimo žarišta koja su međusobno simetrična. Opet usporedimo udaljenost predmeta od leće i žarišnu daljinu. Kako su oni međusobno jednaki, predmet stavimo u predmetno žarište. Zrake svjetlosti koje upadaju od vrha predmeta nakon prolaska kroz leću, odnosno nakon loma na leći, su međusobno paralelne. Gdje se sada nalazi slika predmeta? Slika predmeta je u beskonačnosti. Ako se slika nalazi u beskonačnosti, tada je i linearno povećanje beskonačno, te možemo zaključiti.
Ako je a jednako f, tada slijedi da je b beskonačno i da je m beskonačno. Primjer 4. Pred konvergentnom lećom žarišne daljine 30 cm nalazi se 60 cm udaljen predmet visok 2 cm. Odredite računski i grafički položaj i veličinu slike. Zapišimo zadane veličine. Ovaj primjer prvo ćemo riješiti računski. Zapišemo jednadžbu leće, te uvrstimo zadane veličine. Možemo izračunati koliko iznosi udaljenost slike predmeta od leće, b jednako 60 cm. Odredimo i linearno povećanje. Uvrstimo poznate veličine, računamo m jednako minus 1. Kakva je slika? Kako je b veći od 0, slika je realna. Nadalje, m je manji od 0, te slijedi da je slika obrnuta. Ako je apsolutno od linearnog povećanja 1, slika je iste veličine kao predmet. Te možemo zaključiti, slika je jednake veličine, realna i obrnuta. Konstruiramo sliku predmeta. Nacrtamo leću, optičku os te obilježimo žarišta. Prisjetimo se karakterističnih zraka, dovoljne su nam opet dvije zrake. Sada usporedimo udaljenost predmeta od leće i žarišnu daljinu. Kako je a jednako 2f, predmet stavimo udaljen 2f od leće. Zrake svjetlosti upadaju od vrha predmeta paralelno s optičkom osi, te se nakon prolaska kroz leću lome i prolaze kroz slikovno žarište. Nadalje, zrake svjetlosti koje prolaze kroz predmetno žarište F upadaju na leću, te se lome paralelno s optičkom osi. U sjecištu zraka nalazi se vrh slike predmeta, y crtano. Kakva je slika? Slika je realna, obrnuta, jednake veličine kao predmet. Možemo zaključiti, ako je a jednako 2f, tada slijedi i da je b jednako 2f, a m je minus 1. Pogledajmo zajedno pokus koji potvrđuje rješenja našeg primjera. Analizirajmo sada leće naglašene udubljenosti prema sredini tijela, odnosno divergentne leće. Pogledajmo kako nastaje bikonkavna leća. Zatim, kako nastaje jedna plankonkavna leća. I na kraju, pogledajmo kako nastaje konveksno konkavna leća. Ovim simbolom obilježavat ćemo divergentne leće. Svojstvo divergentne leće je da upadni paralelni snop svjetlosti bude rastresen, odnosno raširen. Produžeci raširenih zraka u suprotnom smjeru sjeku se u jednoj točki, F crtano, a to je slikovno žarište ili fokus divergentne leće. Možemo iz slike zaključiti da se kod divergentnih leća slikovno žarište nalazi na strani upadnih zraka. Pogledajmo zajedno pokus koji potvrđuje našu tvrdnju. Predmetno žarište divergentnih leća nalazi se na strani lomljenih zraka. Jakost divergentne leće računamo na isti način kao i jakost konvergentne leće. Svi ostali izrazi kojima opisujemo konvergentnu leću vrijede u nepromijenjenom obliku i za divergentnu leću uz dogovor o preznacima. Jakost leće i žarišna daljina divergentne leće su negativnog predznaka. Divergentne leće još nazivamo i rastresače. Nacrtajmo divergentnu leću, optičku os, te označimo slikovno i predmetno žarište. Lijevo od slikovnog žarišta smjestimo predmet y. Zraka 1 koja upada na leću od vrha predmeta paralelno s optičkom osi lomi se kroz leću kao da izlazi iz slikovnog žarišta F crtano. Zraka 2
koja upada od vrha predmeta usmjerena je prema predmetnom žarištu F, a nakon loma paralelna je s optičkom osi. Zraka 3, koja prolazi kroz optičko središte leće, ne lomi se, odnosno prolazi kroz leću bez promjene smjera. Divergentne leće od realnog predmeta uvijek daju virtualne, umanjene i uspravne slike. Provjerimo naše tvrdnje rješavajući primjer 5. Predmet visok 2 cm nalazi se udaljen 60 cm ispred divergentne leće, žarišne daljine 40 cm. Odredite računski i grafički položaj i veličinu slike. Zapišimo zadane veličine. Zadana je udaljenost predmeta od leće, visina predmeta i zadana je žarišna daljina. Kako je u primjeru zadana divergentna leća, ko žarišne daljine zapisujemo predznak minus. Riješimo ovaj primjer prvo računski. Zapišemo jednadžbu leće, uvrstimo zadane veličine, te možemo odrediti udaljenost slike predmeta od leće. B jednako je minus 24 cm. Što za sada znamo o prirodi slike? Kako je B manje od nula, slika je virtualna. Odredimo i linearno povećanje. Uvrstimo poznate veličine, te računamo m jednako 0,4. Što sada još znamo o prirodi slike? Kako je m veći od nula, slijedi da je slika uspravna. Možemo odrediti i veličinu slike predmeta pomoću linearnog povećanja. Izvodimo izraz za veličinu slike predmeta. Uvrstimo poznate veličine, računamo y crtano jednako je 0,8 cm. Možemo sada zaključiti, slika je virtualna, uspravna i umanjena. Provjerimo naše rezultate sada konstrukcijom slike. Nacrtajmo divergentnu leću, optičku os, te označimo slikovno i predmetno žarište. Lijevo od slikovnog žarišta smjestimo predmet y. Za konstrukciju dovoljne su nam dvije zrake. Zraka koja upada na leću od vrha predmeta paralelno s optičkom osi lomi se kroz leću tako da izlazi iz slikovnog žarišta F crtano. Zraka koja prolazi kroz optičko središte leće ne lomi se, odnosno prolazi kroz leću bez promjene smjera. Konstrukcijom smo provjerili karakteristike slike predmeta. Za kraj pogledajte pokuse koje možete i sami napraviti i zabaviti sebe i svoje ukućane, proučavajući leće. I voda u čaši može stvoriti dojam leće. Svjetlost prolazi kroz staklo i vodu, te se lomi. Uočavate da se ručka ne vidi. Vidimo njezinu sliku na drugoj strani. I staklenka napunjena vodom djeluje kao konvergentna leća. I čaša napunjena vodom također djeluje kao leća. Leće nalazimo u gotovo svim uređajima ili aparatima koji imaju zadatak bilježiti, prenositi ili obrađivati slike, a nalazimo ih i u našim očima. Od 1285. godine upotrebljavaju se u sjevernoj Italiji za naočale, a 1352. godine naslikan je prvi portret s naočalama. 1611. godine Kepler prvi radi analizu ponašanja leća, odnosno zapisuje vezu između položaja predmeta i slike, a ta analiza mu služi za konstrukciju teleskopa. Za danas toliko. Konstruirali smo slike predmeta nastale lomom svjetlosti u leći. Sljedeći puta opisujemo razlaganje svjetlosti. Pozdrav!